Dobrodošli u moju baštu i na moj kanal. Samo jedna kašika, pa čak i mrtvi krastavci odmah bi počeli rasti i ne razboljevaju se. Dragi prijatelji, kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Korišćenje semenke lana u prihrani krastavaca može imati nekoliko koristi. Semelana je bogato hranjivim materijama kao što su omega-3 masne kiseline, vlakna, proteini, vitamini i minerali. Za ovaj recept koji oživljava krastavce potrebno je samo 3 kašike semena lana. Semenke lana sameljite i dodajte 2 litre vode, a zatim dodajte 4 do 5 kapi joda. Sve dobro izmješajte, procijedite i razrijedite u 1 litar vode, a zatim razrijedite jednu čašu, 5 litara vode i sa ovom mješavinom zaljevajte biljke. Dragi poštovani, lajkujte ovaj video i podijelite ga sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Paštovanski pozdrav, do sljedećeg videa.